Dragi prijatelji, pozdravljam vas u novom video uretku Suci iznad zakona. U ovom video uretku razgovarat ćemo o sigurnosti nekretnina koje su upisani u zemljišne knjige, to jest o sigurnosti vlasništva. Mnogi misle da je istina ono što jamči Ustav Republike Hrvatske, a to je da je vlasništvo zaštićeno i da vas nitko ne može izbaciti iz vaše nekretnine ili vam oteti ono što ste vi na zakonit način kupili. Da to nije tako, dokazuje naša priča koja ne samo da je čudna, nego je potpuno neobjašnjiva. Ja ću vam pokušati objasniti, a mišljenja onda prepuštam vama i naravno da očekujem odgovor Vrhovnog suda i Ministarstva pravosuđa da nam razjasne kako je moguće da se takve stvari u Republici Hrvatskoj zapravo uopće događaju. Evo, krećemo. 1992. godine poduzeće Parket bilo je vlasnik nekoliko stanova u jednoj zgradi na Poljanicama. U toj zgradi stanarsko pravo imao je Josip Kekelj, koji je bio radnik poduzeća Parket. On je umro i nakon čega je u stanu ostala živjeti njegova udovica Margita Kekelj. Margita Kekelj je živjela u tome stanu sve dok nije otišla u bolnicu. Bila je teško bolesna, umrla je 1. srpnja 1992. godine, a tijekom tog vremena dok ona nije boravila u stanu su bile izbjeglice potpuno bespravno. Prema tadašnjem zakonu o stanarskom pravu smatra se da ako je stanar napustio stan i ako se u stanu nalaze neke druge osobe koje neovlašteno žive u tome stanu, da je on napustio stan. Međutim, i drugi zakon, to je Zakon o osnovnim vlasničko-pravnim odnosima, je dao za pravo poduzeću Parket, koji je bio vlasnik stana, da stan koji je bio prazan, odnosno u njemu su bespravno boravili ljudi koji na to nisu imali pravo, da dodijeli svojem radniku. Drago Raspudić imao je tada 3 djece, bio je radnik poduzeća Parket i prema tadašnjim zakonima je bio na listi prioriteta za dobivanje stanarskog prava, što mu je i dodijelilo poduzeće Parket i zbor radnika. Nakon što je bilo odobreno otkupljivanje stanova sa stanarskim pravom, Drago Raspudić je kupio stan, platio je kupovnu cijenu i poduzeće Parket ga je uvelo u posjed stana na način da su pozvali policiju, da su iselili izbjeglice iz toga stana i da se Drago Raspudić uselio u stan koji je kupio. Istog toga dana je Drago Raspudić i promijenio osobnu kartu, prijavio se na toj adresi da stanuje. Na toj adresi je i danas prijavljen i živi, a isto tako je u zemljišne knjige, u tadašnju knjigu položenih ugovora, predao ugovor o kupnji stana, kao i ostalu dokumentaciju. To je bila ovjera javnog pravobranitelja, odluka zbora radnika da može otkupiti stan i drugi dokumenti koji su bili zakonom propisani. I sud je 15.9. donio rješenje kojim ga je upisao kao vlasnika tog stana i donio rješenje o upisu stana u knjigu položenih ugovora. Stan je bio, odnosno vlasnički list koji je Drago Raspudić dobio, bio je bez ikakvog tereta i bez plombi, potpuno čist. I takav čist vlasnički list je bio dulje vrijeme. Ne znamo točno koliko, pa sad da ne bismo griješili, uglavnom bio je dulje vrijeme. Međutim, ubrzo nakon što je Drago Raspudić mislio da je njegovo vlasništvo sigurno, zemljišno-knjižni odjel u Zagrebu zabilježio je plombu u korist Margite Kekelj, koja plomba je bila na osnovi da je Margita Kekelj također kupila isti stan i da bi to dokazala, iako je umrla 1.7.1992. godine, uz molbu za upis predano je i nekoliko različitih ugovora o kupoprodaji koji su bili bez datuma
na kojim ugovorima su bili pečati javnog pravobranilaštva, na kojim ugovorima su bili različiti podaci vezano uz mjesto ovjere tih ugovora. Jedan ugovor je bio u Zaprešiću ovjeren, drugi je bio u Zagrebu. Bili su i krivi podaci o osobnim kartama. Rečeno je da je osobna karta izdana u Zaprešiću, a nije nego u Zagrebu. Isto tako je na jednom od ugovora bio zrcalno okrenut pečat javnog pravobranilaštva. Jedan od ugovora je bio vraćen u općinu Pešćenica sa obrazloženjem da na istome postoje nedostaci zbog kojih se isti ne može priznati kao valjan. Međutim, procedura je išla dalje i nasljednica Margite Kekelj, njezina kćerka Božica Nušinović, je ustrajala na tome da ostvari svoje pravo, svoju nakanu, ne pravo, da stekne stan u vlasništvo. Tako je u ostavinsku masu iza smrti Margite Kekelj prijavila vanknjižno vlasništvo stana, iako je u to vrijeme, kada je ostavinska rasprava bila provedena, stan već bio uknjižen u zemljišnim knjigama kao vlasništvo Drage Raspudića. Znači, sud je tu morao uzeti u obzir da stan ne može biti istovremeno vlasništvo Margite Kekelj i Drage Raspudića, jer je Drago Raspudić bio upisan u zemljišne knjige kao vlasnik, a po našim zakonima se vlasništvo stječe upisom u zemljišne knjige, između ostalog. Međutim, Božica Nušinović je na taj način obmanula sud, predala je ugovor o kupoprodaji za koji se i danas ne zna da li je valjan, s obzirom na više vještačenja u kojima je utvrđeno da je na istima potpis Margite Kekelj krivotvoren, i dobila je rješenje o ostavini kao da je stan njezino vanknjižno vlasništvo. Nakon toga je ona pokrenula protiv Drage Raspudića brisovnu tužbu, pokrenula je tužbu za utvrđenje prava vlasništva i svi ti postupci su okončani na način da je ona ili povukla tužbu ili je postupak obustavljen iz razloga što se nije odazivala na pozive suda. Istovremeno se vodio postupak i pred zemljišno-knjižnim odjelom, gdje je zemljišno-knjižna sutkinja Nives Radišić utvrđivala tko ima veće pravo. Da li ima Margita Kekelj, koja je umrla 1.7. i koja stan nije nikada platila, ili ima Drago Raspudić, koji je od 1.7. isto tako u stanu, koji je stan uredno kupio temeljem odluke zbora radnika i koji je stan platio i u kojem živi neprekidno posljednjih 30 godina. To utvrđivanje sutkinje Nives Radišić trajalo je od 1992. godine do prošle godine. Prošle godine u ljeto, u mjesecu srpnju, dogodila se jedna neobjašnjiva stvar, a to je da je sutkinja Nives Radišić odlučila da briše etažno vlasništvo koje je upisano u korist Drage Raspudića pravomoćnim i ovršnim rješenjem o povezivanju knjige položenih ugovora i zemljišne knjige, na koji nitko nije imao primjedbe, isto kao što nitko nije imao primjedbe niti prigovora na rješenje o upisu založnog prava, pa je i ono isto tako bilo pravomoćno i ovršno, i naložila je zemljišno-knjižnom odjelu brisanje stana iz zemljišne knjige, odnosno te etaže. Nikome nije bilo jasno što se sa stanom dogodilo, niti gdje je stan završio nakon brisanja u zemljišnim knjigama, ali niti na upite novinara, niti na više upita raznih udruga koje su se raspitivale, nije bio dan nikakav odgovor od strane zemljišno-knjižnog odjela gdje je nekretnina upisana nakon što je brisana. Dakle, godinu dana je nekretnina doslovno visjela u zraku i nije se znalo kakva je njezina sudbina. Drago je pisao žalbe, pisao je prigovore, međutim sutkinja Nives Radišić niti o jednom njegovom prigovoru niti žalbi nije odlučila. Istovremeno je neposredno prije brisanja Božica Nušinović, koja uopće nije stranka u tome postupku, nego njezina majka Margita Kekelj, koja je umrla
7.1992. godine, je zatražila od suda da joj dostave to pravomoćno i ovršno rješenje na temelju kojeg je Drago Raspudić upisan u zemljišne knjige kao vlasnik, i 30 godina nakon što je to rješenje doneseno i postalo pravomoćno, ona je protiv njega uložila žalbu. Iako se po zemljišno-knjižnom pravu podnosi prigovor, ona je podnijela žalbu koju je ista ta zemljišno-knjižna sutkinja Nives Radišić odmah usvojila, iako je prema našem mišljenju i prema važećim propisima u Republici Hrvatskoj bila dužna odbiti žalbu kao nepravovremenu, a uostalom Božica Nušinović nije imala niti pravni interes jer nije stranka postupka u kojem je Drago Raspudić kupio nekretninu od poduzeća Parket. Međutim, sutkinja Nives Radišić je prihvatila sve njezine prijedloge, odredila brisanje nekretnine i godinu dana kasnije, znači opet u ljeto, za vrijeme praznika i godišnjih odmora, je ona donijela rješenje kojim je mrtvu Margitu Kekelj upisala kao vlasnicu nekretnine koja je u stvari stan na istoj adresi i u istoj zgradi kao i stan Drage Raspudića, pa se pretpostavlja da se radi o istome stanu. I smatra se, znači, da je Margita Kekelj, koja leži mrtva već na Miroševcu dugi niz godina, točnije 30 godina, da je sada vlasnik stana koji je položen u knjigu položenih ugovora, iako je već pravomoćno riješeno rješenjem da se povezuje knjiga položenih ugovora u zemljišne knjige. Svojevremeno je Drago Raspudić pribavio iz zemljišnih knjiga knjigu položenih ugovora u kojoj je navodno trebala biti upisana Margita Kekelj. Međutim, ta knjiga je bila prazna. U njoj nema nikakvih podataka i Drago Raspudić ima tu knjigu ovjerenu pečatom da je ista prazna. Isto tako je Drago Raspudić angažirao 2 puta sudskog vještaka, koji oba sudska vještaka su Marijan Krajina i Zvonimir Ćorić izvještačili da su ugovori, potpisi na ugovorima krivotvoreni, odnosno radi se o imitaciji potpisa Margite Kekelj. Računovotkinja, glavna računovotkinja poduzeća Parket, na sudu je više puta iskazala da stan Margite Kekelj, odnosno Margita Kekelj nije platila stan za koji je navodno potpisala ugovor, te da se radi o krivotvorenoj uplatnici za koju novac nikad nije uplaćen u poduzeće Parket. Dakle, postojalo je niz sumnji u nezakonitost i nelegalnost tog postupka, međutim, sutkinja Nives Radišić odlučila je prihvatiti sve prijedloge Božice Nušinović, čiji je suprug Mustafa Nušinović znanstvenik i svojevremeno savjetnik HDZ-ove vlade, radio je na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu, pa je i to vjerovatno jedan od čimbenika da je njegovo pravo jače od prava Drage Raspudića, koji je uredno sklopio ugovor i uredno platio stan i u njemu živio tolike godine. Iako je Drago Raspudić pravomoćnim i ovršnim sudskim odlukama, i to ne jednom, nego 3 pravomoćne sudske i ovršne odluke, kojima dokazuje svoje pravo, a koje odluke je donio upravo sud, i to u trenutku kada nije bilo nikakvih zabilježbi u zemljišnim knjigama, je odlučeno da je on vlasnik stana, taj isti sud je njemu to vlasništvo jednostavno ponovo oduzeo bez ikakvog valjanog obrazloženja. Dakle, ono što bi u Hrvatskoj trebalo biti temeljno pravo svakog građanina, a to je jamstvo vlasništva, koje je nepovredivo i nedodirljivo, u stvari je kao na klackalici. Može ga uzeti tko hoće, kad hoće i nitko nam ne može jamčiti da već sutra nećemo ostati bez svoje nekretnine ako je netko poznatiji ili je u boljim odnosima sa sucem ili se njegovo pravo tumači na neki način kojeg nema u zakonu. Za danas toliko. Hvala lijepa.